ljudi, nije sve izgubljeno. Kako su se naši borili u ona vremena, borit ćemo se mi u ova. Život je borba, budućnost pripada nama, pobjednicima. Dragi prijatelji, evo nakon duge, duge stanke, tu smo ponovo, dakle nismo planirali ovako dugo ne raditi, naime imali smo tehnički problema, ove stari kompjuteri, da ne kažem kante s kojima radimo, su nam počeli raditi probleme, sad smo nešto to sredili, neke backupe, vidit ćemo kako će biti, no dobro, dosta o tome, to vas pretpostavljam ne zanima, pretirano. Moj današnji gost je Slobodan Prosperov Novak, gospodine Novak, dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Hvala. Danas je zatresao u Zagrebu potres. Jeste, da, jeste čuo sam, da. Nisam ga ja osjetio, ali sam čuo, da. I solidno se osjetio. Šta je to, da je Zagreb postao tako ono trusno područje, svaki ne, evo koliko ovo je valjda, treći, četvrti, malo ozbiljni potres. Zagrebačka gora, očito, to je, izvori su uvijek u Zagrebačkoj gori, ovi Zagrebački potres. Da, taj seizmološki dio, da nam objasnite. Da, ali mislim, sigurno da ovo što se događa s potresima na neki način uokviruje u zadnjih par godina, uokviruje hrvatski prostor. Mi strašno puno imamo na jugu potresa od Stolca, pa u moru, u Jadranskome, pa ovi na sjeveru, stvarno se uokviruje. Neki dan je čak bio potres u nedaleko Osijeka, što čovjek ne očekuje u toj ravnoj zoni. Zašto mislite, je li se, da idemo malo taj jedan transcendent, je li se to priroda buni, čovjek je loše tretira, je li se možda i Bog buni na svoj način? Pa prije će biti da se Bog buni, ali Zagreb je imao velike potrese. Ja mislim, da danas se kod nas govori o potresu vezano sa obnovom, ne, ali Zagreb je imao katastrofalni potres u doba Šenoje, možemo reći žrtva jednog takvog, August Šenoje, žrtva jednog takvog potresa. Ne? To je taj potres zagrebački iz 1880. godine, koji je bio puno jači nego ovaj koji je sada bio i koji je rušio Zagreb. Katedralu je da, ali ga je pretvorio u novi Zagreb. Zagreb nakon potresa 1880. više ne sliči na onaj Zagreb od prije, da pače, obnova je krenula, ona nije trajala 2 godine, 3 godine, ali su stvoreni zakonski uvjeti koji su omogućavali nastanak Donjeg grada ovako kako mi danas poznamo. I onda su došla sredstva iz nekog evropskog prostora, nešto centralna vlast, Austro-Ugarska, ali neke druge države, solidarnost i solidarnosti su pomogli. Ali se pojavio model koji je omogućavao privatniku da vrlo lako digne kredit. Danas u stvari da odete u banku kao laik koji nije čovjek iz poslovnog svijeta i kažete da ste odlučili graditi zgradu, ne znam, u užem centru grada Zagreba, da biste molili kredit za to, da je ta zgrada jamac za taj vaš kredit, oni bi vas ismijali, oni bi tražili da vi već prije imate neki pospremljeni novac da zgradite tu zgradu. U ono doba to nije bilo tako. Pa ne znam, Vlaho Bukovac je u ono doba slikar, koji sigurno imao nešto novac, ali ne previše, je uspio sagraditi kuću koja danas postoji na Zrinjevcu, koja je kuća njegovo djelo. On ga je napravio sa financiranjem sa svoje strane. A kako razumjeti taj fenomen hrvatskog političkog i poduzetničkog razmišljanja? Dakle, dodijeljena su nam sredstva, čini mi se 2 milijarde ili 5, nisam sigurno. Dakle, golema svota s kojom se može pokrenuti gospodarstvo, zaposliti razne privredne subjekte, osobito taj građevinski sektor, ali proizvođački, sve te prozore, ono, materijal treba neko napraviti, dovesti, uvesti i tako dalje. Porez će se tu neki naplatiti i u konačnici ljudi će dobiti nove kuće. Kako to, kakav je to mentalitet u tom hrvatskom političkom miljevu koji nije u stanju iskoristiti servirano i samo pustiti da stvari se događaju. Očito je da je to problem tih nekvalitetnih, kako se to kaže, kadrova. Jer mislim, pazite, danas svi kažu, gospodin Bačić, Branko Bačić je politički jak. Ja kad čujem tu riječ politički jak, odmah mi je zlo od nje, jer točno znam što to može otprilike značiti. Mislim, politički je jak i gospodin pjevač Kekin, jer mu je žena u saboru. Mislim, što to uopće znači? Politički je jak. Mislim, ja samo znam, recimo, evo kad se spomenu gospodina Branka Bačića, da je on prije 10 godina i više držao govor u Vrgorcu
o gradnji ceste Vrgorac-Drvenik sa tri, ne znam, tunela, 12 kilometara, koja će potpuno promijeniti impostaciju Vrgoračkog kraja prema Jadranu, koja će otok Hvar približiti kopnu, jer će to biti brze ceste koje vode autoput, i tako dalje, i tako dalje. Oni su sve to najavili, tu je bio i svećenik koji je blagoslovio prvi metar ceste, ništa se od toga nije dogodilo. I sad, recimo, mi imamo istog tog čovjeka koji se postavlja kao nada hrvatskog građevinarstva ili sposobnosti Hrvatske, to ne vjeruje. Isto kao, recimo, svi su, ne, ja tu nemam nikakve političke nakane da prosuđujem onog gospodina Paladinu, niti uopće znam tko je on i što je on. Ali kad imate biografiju čovjeka koja ne postoji, koju ne možete uopće ni nabrojati, na neki način staviti u neki, ne znam, tekst, da ga objavite na Wikipediji barem, a kamoli ne u Hrvatskoj enciklopediji. I kažete da će taj čovjek preporoditi sa milijardama hrvatske gradove, Petrinju, Sisak, Zagreb. Mislim, onda se čovjek zapanji i vidi da je taj čovjek jedino svoj možda novčanik preporodio sa nekoliko investicija vezano, i još vezano sa Rusijom. Dakle, birate ga u trenutku kad je proklestvo Rusije nad cijelom Evropom se nadvilo, vi birate čovjeka koji je obogaćen sa ruskim tajkunima, i to čovjeka koji je u Dubrovniku na vrlo sumnjiv način vlasnik sumnjivih prostora. Kupari, ti glasoviti kupari, pa to je dio vojnih odmarališta. Kako se to dobivalo, na koji način, u najljepši dijelovi vjerojatno istočno Jadrana, gledano turistički, svakako. To su dijelovi gdje je bio stari grad Epidaur, danas je tu Cavtat, danas je Dubrovnik tu blizu, to su takvi pitomi krajevi, tako lijepi krajevi. Tamo je turizam postojao prije 100 godina na najvišoj razini, ne? To su kupališta, moda. Danas ima neka izložba baš o tome, čini mi se, u Dubrovniku, koja to pokazuje. Pa taj čovjek je odjednom postao vlasnik toga prostora. Kako? Zašto? Ili onih prostora usred Dubrovnika između Gruža i Lapada, gdje je bila nekada tvornica Radeljević se zvala, a inače to su prostori dubrovačkih ljetnikova. Odjednom to su kilometri kvadratnih metara prostora. Kako? Što? Mislim, i takvog čovjeka birate za ministra, jer kao on zna nabaviti novac za sebe. Ali kada je taj čovjek nešto zgradio? Da, nije slučajno pokojni gradonačelnik Zagreba govorio svojim protivnicima da ne znaju ni pesiju kućicu zgraditi. Ako nije zgradio pesiju kućicu, ne može sigurno obnoviti gradove, mislim, to. Ili koji je politički jak, ne? Da, to volim čuti tu riječ. Prvo, a što to znači da zaista Plenković raspolaže sa nekim suženim izborom, sa skromnim mogućnostima, opcijama, ne? S jedne strane, a s druge strane, to politički jak, to znači da je taj netko tko će moći onda u nekim situacijama donositi neke odluke. Pa zar ne ministar po defaultu toga što je na vrhu neke piramide nekog sektora treba biti u mogućnosti da donosi? Da, oni su, čak ovih dana se čulo jedna formulacija, on je, gospodin Bačić, on je čovjek koji može svaki dan kontaktirati premijera. Što to znači da on može svaki dan? Ako ima problem ili ako ima nešto važno, valjda svak može kontaktirati iz vlade premijera. Što bi premijer drugo trebao raditi nego kontaktirati svoje ministre tokom dana, ne? I usmjeravati njihove poslove. To je vrlo jednostavno. Pa zato postoje koordinacije vlade, zato postoje potpredsjednica. Ali znate, vlada u kojoj je potpredsjednica gospođa Šimpraga, ne? Potpredsjednica vlade. Mislim, čekajte, kako? Ja mislim da sam točno rekao da je potpredsjednica vlade, čini mi se da je. Pa to je strašno. Jer, pazite, potpredsjednica vlade to nije nominalno mjesto samo. To je mjesto nekoga ko koordinira ministarstvo. Recimo, ne znam, društvene djelatnosti su onda pod tim potpredsjednikom. Čekaj, zar gospođa Šimpraga ima kompetencije da može kontrolirati ministarstvo kulture, znanosti, socijalne skrbi, ne znam ko spada u taj. Da, ona je došla nakon Miloševića koji je zaglavio to nekoj. Da, ali to su jasno nekompetentni ljudi. To se ne smije događati. To je prazan hod. Zato se ona uostalom glasuje za sve stvari tamo u vladi. Čini se da i Milorad Pupovac raspolaže sa dosta suženim izborom ljudi koji može na takve pozicije. Postavio bi nekoga jače. Pa ne može postaviti gospodina Jovića, njega postavi na izbore ili ovako, ne. Ali zato može tamo u hotelu Sheraton
prije tjedan dana kad je bila onaj njihov pravoslavni spektakl, okupiti cijelu vladu, dovesti naše ministre i predsjednika vlade da se poklone jednom notornom, ne znam kako ga nazvati, čovjeku iz Srbije, jel Ivica Dačić, koji ono u svakim svojim istupima u toku dugog niza godina na sve moguće načine blatio, sramotio i vrijeđao hrvatsku državu. I on je radio to i tom prilikom. Mislim, u ostalom, ja sam samo vidio ono što se moglo vidjeti, njegov govor kada je pokušavao reći da između njega i gospodina predsjednika Hrvatske države, koji tada nije bio tu, postoji velika, veliki dodir, jer se ne zna tko je od njih dvojice po imenu i prezimenu Hrvata, tko Srba. A što bi to trebalo značiti? Pa to, pazite, to je prvo totalno neznanje. U Hrvata i Srba se ljudi ne razlikuju nacionalno po imenima. Mislim, pa to može, to je osnovna lekcija iz ne lingvistike, nego iz dobrog ponašanja. Ne? I da se dopusti da jedan tip koji ne slučajno zovu malim Slobom, koji jest mali Slobo i koji je danas vrlo ekstreman čovjek, koji je dva dana poslije bio sa Dodigom na onom sramotnom skupu u istočnom Sarajevu i držao govor tamo isti, i bio desno od Dodiga, praktički najviši gost, ta isti je bio u Zagrebu, kojega nitko tamo nije zvao, da se razumijemo, ne. To što ga je zvao Pupovac, mogao ga je zvati doma, ne? Ali tamo se našlo, kao što ste rekli, pola hrvatske vlade. Ta hrvatska vlada koju su tamo podmetnuli, onaj Novčić sa Teslom, i to premijeru, ne? Pa šta, mislim, to je... A što je on htio, dakle, uspoređujući sebe, da ne bi nitko mogao znati tko je Hrvat? Pa po imenu, on je Ivica. Ne, što je htio reći da smo mi kao jedan narod ili jedna... Da. Pa ne, on je tamo izrekao jednu banalnu, gotovo bih rekao, kafansku teoriju o jeziku, ne? O jeziku koji je valjda isti, valjda je mitologija ista, sve je isto, jer to je tako, ne? E pa, mislim, mi znamo da to ne da nije isto, nego ne možemo na toj razini razgovarati o razlikama hrvatskog i srpskog jezika, a posebno ne na razini tako visokih predstavnika, on je ministar, za Boga, ne? I tamo se je događalo jedno sramoćenje, u stvari, hrvatskih političara. Ja osobno mislim da se tamo premijer nije trebao naći. Kad je znao da tamo dolazi Dačić, mora je postati nekog. Ne? Da, ali možda je najveća sramota, najveće sramoćenje zapravo hrvatske povijesti države identiteta bila ona rečenica predsjednika vlade Plenkovića, gdje on rekao kako je Hrvatska bila izložena agresiji Miloševićevog režima. Dakle, Plenković tu daje jednu olakotnu okolnost, dakle nije Srbija napala, nisu umanjuje napala nas jedna nekakva skupina nekih ljudi. Ja sam, moram reći, osjetio žalost neku u sebi kad je on to rekao, jer tolika glupost ne piše čak ni u našim udžbenicima, mislim, koji djeca uče. Pazite, to reći, to je jedna retorička figura, koja može biti retorička figura nekoga koji je kao student držao govore pa bio najbolji govornik, to naš premijer zna govoriti, ali činjenica je da on upotrebio jednu stilsku figuru metonimije, to je umanjivanje većih sadržaja, to je kad umjesto da kažete more, kažete val, ne. Nije baš val zgazio Hrvatsku, nego more jedno. To ostalom dubrovački pjesnik Vladislav Benčetić u 17. stoljeću kaže, a od, jeli, to turskih vali se odbija more Hrvatsko. Hrvatska je more, to je pitanje velikih brojeva. A ovdje se sve smanjuje na neku razinu režima Slobodana Miloševića. Da, to je sad mi fenomen. Često se čuje to u hrvatskom javnom govoru, da je Hrvatska bila, da su je napali agresori, da je bila izražena napadu neprijatelja, da su je napali srbočetnici, velikosrbi, četnici, šta znam. Ali zašto mi, zašto hrvatski politički identitet ima potrebu napraviti tu neku distinkciju unutar srpskog naroda i države? Zar ne bi trebali Srbi reći agresiju izvršili ti, to je jedan dio nas, mi se s njima ne slažimo, mi se od toga ograđujemo i tako dalje. Zar ne bi to bio jedan logičan slijed? Mislim da se tu radi o jednoj gotovo priglupoj želji da se kroz jezik promijeni stvarnost, da se stvarnost uljepša jezikom ili promijeni.
Pa ostalo, ali to nije osobina hrvatske povijesti. Ako pogledate najbolje hrvatske umove i političare kroz cijelu našu povijest, oni nisu jezikom umanjivali stvarnost. Dovoljno je samo uzeti Starčevićeve tekstove. Oni su dapače drastični u svojoj istinitosti, u svojoj točnosti. Pa tekstovi Vlade Gotovca, slavni njegovi govori, oni su upravo po toj jednostavnosti, jednoj točnosti. Nema tu nikakvih metafora koje zamučuju. Ne? Isti taj Dačić da je tog dana govorio recimo o Kosovu, nikada ne bi nazvao Kosovsku republiku, ne bi nazvao Kosovo, nego bi govorio Kosovo i Metohija. To je tipična srpska laž u stvari, gdje se jednom jezičnom bravurom ne želi priznati stvarnost. Pa mi smo žrtve toga. Pa u ostalom, Jugoslavija u vrijeme Josipa Broza Tita je žrtva jedne retorike koja se nad Hrvatskom proizvodila, koja je umanjivala hrvatske osjećaje, hrvatsku državnost, osjećaje državnosti, hrvatske mitove. Ne? Ako se mitovi umanjuju, naravno da onda to vodi ovoj tragediji koja se i dogodila. Ne? Da, jer ako Hrvatska ne očekuje od Srbije da iznjedri jednog William Branta koji će doći i reći nismo svi bili pobornici onoga što se događalo 40. godina, nego jedan dio nas od koji se mi ograđujemo i tamo se pokloni u Varšavi žrtvama nacističkih logora, ne? Zar ne bi trebala Hrvatska to zatražiti i očekivati, pa onda na taj način potaknuti da su Srbi dogode ti procesi? Mi to očekujemo, samo se to ne događa. Mislim, dogodilo se, ako se sjećate, a sigurno se sjećate, kad je tadašnji predsjednik Srbije Tadić donio onu knjigu zenitizma gdje se Hrvati izravno nazivaju majmunima, još poklonio i to od strane pisca iz Zagreba, i to poklonio svome sugovorniku, to jest predsjedniku. Pa svakogodišnje to bacanje onog vjenčića dan prije obilježavanja vukovarskih događaja u Studenome je strašno. Sada će neko tamo bacati neki vijenac, glumiti da on ima neke svoje žrtvice, da on ima nešto. Čekaj. Ili su žrtve ili nisu, ili su žrtve zajedno ili nisu, šta je to? A to se događalo sada u hotelu Westin. Mislim, po meni, Srpsko narodno vijeće treba da ima svoje proslave, može imati svoje proslave, ali u svojim prostorima. Odlaziti u najveće hotele i glumiti najveće događaje koji su veći od proslava hrvatskih praznika u Hrvatskoj, to je smiješno. To je smiješno, to je zbilja poigravanje sa hrvatskom državnošću. Da, ja mislim da jedan prosječan srpski političar kad čuje Plenković da kaže da to je agresiju izvršio srpski Miloševićev režim, onda on kaže dobro, onda ako oni to su već objasnili, mi ne trebamo objašnjavati. Znači, pa ne, oni su ga i zbog toga napali, da se razumijemo. Nije on imao šanse da spomene. To je još dodatni cinizam. On je napadnut i on vjerojatno, ja mogu zamisliti s pravom, kad on to vidi, on je čak zadovoljan kad on vidi kako je to Srbi su me napali. Da, ali mislim, postoji hrvatski pogled na stvari. Ne, nema srpskog pogleda na stvari u Hrvatskoj. Hrvatska ima hrvatski pogled na stvari, iz njega proizlazi naša svakodnevica i ne može drugčije biti. E, da. A to je, to mislim da je to teorem oko kojega treba ići, ne? Razlog zašto je tome tako jest nedostatak te nacionalne političke svijesti koja bi se trebala u jednom zdravom političkom nacionalizmu utjeloviti u svim onim koji u Hrvatskoj predstavljaju narod, koji su nekakvi poslanici ili izvršitelji. Ili neki govornici u javnom prostoru. Dakle, mi smo, evo da izvučem, kako je lijepo kad između tri knjige tražite onu koja vam treba, znate. Tri je već broj. Tri. To je već broj. Dakle, evo prije, dragi gledate, ako niste već vidjeli do sada, pretpostavljam da jeste, dakle, prije koliko mjesec dana smo izdali knjigu Rađanje nacije, 500 godina hrvatskog nacionalizma. Ne? Upravo ta knjiga na neki način otvara ovu temu i daje jedan pregled koji vodi onda prema nekakvom boljem razumijevanju. Kada bolje razumijete, jer mi cijelo vrijeme pitamo se, a zašto je to tako? Kako to razumijeti? Znate, da biste to razumijeli, treba onda otići malo unatrag da biste to razumijelo. Zašto 500 godina hrvatskog nacionalizma? Pa dobro, uzeli smo osobu Marka Marulića kao čovjeka koji je točno 1500. godine, dakle, okruglo, nije baš, ali 520 godina, rekao da je svoje dijelo napisao u jazik hrvatski. To se uzima kao neki početak
spomena hrvatskog imena u, ne na margini, ne slučajno negdje, ne, nego baš u samom središtu hrvatske pameti, hrvatske misli. Ova knjiga pokušava odgonetnati zbog čega se baš tada, 1500. godine, kod Marka Marulića mogao pojaviti taj termin, jer taj termin nije bio sam po sebi jasan većini građana oko Marka Marulića. Mislim, njima je upotreba riječi dalmatinski, slovinski, pa ilirski već tada, pa sasvim normalno, to su bili sinonimi, to su bili riječi istog značenja. Ali Marko Marulić bira riječ hrvatske, a Marko Marulić nije bilo tko. Marko Marulić je vlasnik najveće tadašnje knjižnice, ne samo na našem tlu. Njegova knjižnica, usporedbi sa Vatikanskom knjižnicom u to vremena, je možda samo desetak puta manja. Dakle, on to ima kod kuće, u jednoj ovako maloj sobi, on sjedi i čita cijelu znanje srednjeg vijeka, antike, i njegova misao o Hrvatskoj proizlazi iz vrlo jednostavne spoznaje. Da postoje u Hrvatskoj, kao što i danas očito postoje, neke vrste dva legitimiteta. Jedan je zavičajni, jedan je onaj prostor gdje živimo, to je njemu bio prostor Splita koji je pripadao Venecijanskoj republici, a drugi je onaj nad identitet, to je onaj evropski u njegovo doba, kojega vodi Rimsko-Njemačko carstvo, kojemu naši ljudi duhovno pripadaju. Zašto? Zato što su katolici, pa pripadaju rimskom okruženju, a onda naravno i znaju tko je legitiman, kad bi Venecija recimo propala sutra, nasljednik njihovog prostora, naravno Rimsko-Njemačko carstvo, Habsburzi i tako dalje. I nije slučajno da je Maksimilijan, car Maksimilijan, nekoliko godina prije Marulićeve Judite, naslikao hrvatski grb. To su prve slike hrvatskog grba kojeg mi danas imamo. Koju smo počeli sa bijelim poljima i evo tu i na naslovnoj stranici. Dragi prijatelji, obratite pozornost. To su ti grbovi koji pokazuju identitet, i on pod grbovima, njegovi činovnici, upisuju riječ Krobotija, Hroacija i tako, i Marulić to zna. Premda on, kao što rekao, zna da ne živi baš u Hrvatskoj. To je Dalmacija, pa Hrvatska je nešto drugo u tom trenutku, pa Bosna je nešto drugo, pa Slavonija je nešto drugo, Turci su sve to već poremetili, ali on dobro zna što je ta cjelina. Dakle, Marko Marulić je čovjek koji poznaje što je cjelina hrvatstva i središte njegovo. Stvar je zanimljiva, zašto počinjemo tu, zašto, dakle, u takvom jednom ambijentu on stvara ideju hrvatske nacionalne državotvorne misli. On zna da je ostvarenje takve ideje prilično malo vjerojatno u onom trenutku. I daleko. Daleko, znači Hrvatska je podijeljena između Venecije, Ugarske, Mađarske, Turci tu prodiru, došli su do predgrađa Splita, ne. Dakle, govori se latinski jezik, govori se mađarski jezik, govori se njemački, govori se talijanski jezik na prostoru gdje živi hrvatski narod, ne. I u takvom jednom... I u Dubrovniku... Misli se hrvatskom glavom, misli se uza sve strane jezike, hrvatska glava vodi državu. To Marulić zna. Nije da ne zna. U njegovim tekstovima postoje mnogi slojevi koji dolaze iz dubrovačke starije literature od njega. I nije slučajno da su najstariji primjerci Judite upravo pronađeni u Dubrovniku. Jer da bismo razumjeli... To sam morao reći, da cjelina Hrvatske bude i Dubrovnik, dakle slično kao i naš današnji grb. Dubrovnik, odnos bosanskog dijela, Slavonija, Dalmacija i Istra. Na jedan drugi način u to vreme. Zato sam ovo spomenuo. Jer da bi se razumjelo, da bi se razumjela narav neke patologije koja postoji u čovjeku. Mi smo ranije pričali, dakle, zašto se događaju neke stvari, ne kako to da hrvatski političar ne zna jasno izreći stav koji proizlazi iz nekakvih interesa države koja se obranila u teškom ratu, koja je pobjedila u tom ratu, koja je stalno izložena tim nekakvim nasrtajima nekih naših susjeda, ne, u ovom slučaju su Srbi bili u pitanju. Ne. Dakle, radi se o jednoj nacionalnoj patologiji. Znate, kad odete kod psihijatra, onda vas on lijepo smjesti u neki naslonjač i onda on krene, recite čega se najprije sjećate. Ne, pa vi sad kažete, kad sam imao 2 godine, igrao sam se sa nekim psićem ili sam imao nekakav autić, i tako polagano vas otvara, ne bi li razumio gdje se nalaze korijeni. E, tako i ova jedna politička patologija koju mi živimo u ovom našem društvu, da bi se ona razumjela, mora se otići zaista na same početke. Ne? Prije ovog našeg podcasta pričali smo o razdoblju, recimo,
polovine 19. stoljeća pa do Prvog svjetskog rata, dakle vrijeme kada se u Hrvatskoj stvara moderan politički život, ne, kada se oblikuju neke moderne političke ideje, kada dolaze dakle, ustanovljenje nekakvih stranaka, institucija, da, i kada taj moderan politički život polagano kroz 19. stoljeće dolazi do nekih spoznaja inicijativa i u konačnici rezultata koji nažalost nisu bili baš sukladno onome što je interes hrvatskog naroda, jer tada je bila drugačija jugoslavenstvo onog vremena ili savezništvo sa Srbijom u ono vrijeme kad ne postoje neka iskustva kao danas, je izgledalo kao jedna logična, jedan logičan slijed nekakvog sveslavenstva, ali prije svega jedna opozicija jednog tvrdog birokratiziranog germanstva ili mađarona koji su ipak Hrvatsku držali u nekom polukolonijalnom ili tako jednom nekom statusu. Ne? Dakle, to je bilo logično, ne? Međutim, da bi se razumio ta nadgradnja, taj grad, moramo otići još 300-400 godina, kad gledamo te neke političke faze, znači ovo vrijeme stvaranja te ideje, to smo ranije smo nešto od toga obradili u onoj prvoj knjizi Oživjela Hrvatska, ne? Onda je zanimljivo recimo razdoblje Urote Zrinski-Frankopani, kada zapravo prvi puta se pokušava oblikovati ta jedna suverenistička nacionalna politička opcija, koja doživljava slom, nakon toga 70 godina se ništa ne događa, toliko je od raznih ono, imperija uzvraća udara. Njih se ne spominje da, čak, moraju se, oni su zabranjeni. Ugušeno je sve. Da. Onda je tu, znači onda dolazimo tu u 18. stoljeće, kada ti neki ratovi protiv Turske donose određene pobjede, donose određene, ali ipak je tu hrvatski politički život više okupiran borbom protiv Turaka i oslobađanjem nekih svojih područja. Nešto tamo pred Napoleona se malo događaju, ne 1790. I tu su isto neke krive odluke kada sabor hrvatski prebacuje dio ovlasti Budimpeštanski sabor. I onda dolazi Napoleon i strese cijelu Europu, pa tako i Hrvatsku, i onda se zapravo događa ovaj moderni život koji mi danas imamo. Ne? E sad, kad bi se da... Zato je potrebno poznavati tu strukturu našeg političkog puta da bi mogli razumjeti, doći do tih odgovora zašto mi imamo ovako danas tu situaciju da je jedan Plenković ovo, da je jedan Milanović ono, da ne znam koji ministar i tako dalje. Ne? Oni su već upisani bili u postojanje i u ovo doba Marka Marulića, samo oni to nisu znali, a nije znao ni Marko Marulić da će takvi tipovi biti iz te knjige kakve mi imamo i danas. Ali ono što ste točno rekli, to su te podudarnosti između epoha i naravno određeni fokalni događaji koji nisu uvijek u hrvatskoj povijesti. Uzmemo recimo, evo, Zrinski i Frankopani. Zrinski i Frankopani, kada budu ubijeni 1671. godine, oni su prokleti, traži se čak krivnja u ženi ovoga Zrinskoga, traži se krivnja u njegovom sinu. Desetljećima poslije samo hrabri ljudi ih spominju po dobromene. A onda odjednom, u vrijeme Ante Starčevića, 1871. godine, kad je obljetnica tog događaja, kad je dakle 200 godina od tog događaja, oni odjednom postaju narodni heroji. Više od toga, postaju mjesto oko kojega se stvara moderna hrvatska ideja. Da, Ivan Zajec piše da, operu. Ali s jedne strane imate to, već je to jasno i kroz kult onog prethodnog Zrinskog Nikole Šubića, ali sada dolaze ovi naši Zrinski koji imaju, dakle, Zrinski i Frankopani. I sada Starčević stvara oko njih mit. A taj mit Starčeviće je naravno usmjeren protiv Mažuranića i protiv Jelačića. Ne, mislim, ne može netko imati mit Zrinskih i Frankopana, a nemati zajedno s njime, to jest protiv njega, mit Jelačića i mito. I Hrvatska, dakle, ima dva oprečna mita. Jedan koji smijava drugi. Mi danas živimo Hrvatsku koja ne smijava, kao što je poznato, ni jedan od tih mitova, koja je asimilirala sve svoje mitove, koja je asimilirala svu svoju povijest. I nema nikakvog razloga. Zato možda mi djelujemo da se na nešto ljutimo. Ne ljutimo se na ništa, nego danas nema uvjeta da dolazi do sukobljavanja unutar hrvatskog političkog etikuma na onim razinama koje su nepotrebne. To su teme o kojima nema diskusije. Ono o čemu se u 19. stoljeću moglo razmišljati, o odnosu prema Zrinskim i Frankopanima, o odnosu prema Jelačiću, prema Mažuraniću, to je bila stvarnost njihovog vremena. Stvarnost našeg vremena je da su svi mitovi hrvatski ujednačeni, pomireni,
I nema nikakvog razloga. Mi možemo se jedino ne slagati oko pitanja neke političke prakse, socijalne, nacionalne u nekom minimalnom smislu, ali u ovim prvim, u počelima, nema nijedne više otvorene rane. Ne? Ali ono što je fascinantno u ovom tekstu, kada ste mi ga, kad ste mi dali vaš rukopis, pa kad sam čitao, bila je jedna nevjerojatna podudarnost ondašnjeg vremena, okolnosti ondašnjeg vremena sa ovim današnjim. Znači da imamo taj nekakav nacionalni usud da se stalno ponavljaju slične situacije sa svim tim nekakvim podjelama unutar nacionalnog korpusa, evo kako se mi dijelimo na crne crvene, sa nekakvim skupinama koje uvijek traže neke internacionalne ili neke priskloniti se nekim drugim snažnim većim sustavima i na taj način se onda stvaraju nekakvi državni savezi. Ono vrijeme, dakle, razotkriva jednake silnice koje djeluju u tom našem hrvatskom narodu. Pa tako Marulić, kao je velikan svojeg vremena, koji čak i bježi iz Splita na Šoltu, jer tamo se osjeća sigurnije, pa onda okuplja svoje neke prijatelje ili ljude onog vremena koji su bili spremni razmišljati, promišljati, i on zapravo drži podcast na neki način. Kojima je on bio neka vrsta apostola onodobne pameti, ako ćemo reći, i neke informiranosti. Vezite, isto je vrlo bitno. Neki od najvećih ljudi naše prošlosti nisu hrlili svijetu. Mislim, vi imate i danas egzistencije nekih Hrvata koji stalno putuju, traže se negdje u inozemstvu, ovdje, ondje. Velikani hrvatske duhovnosti, tipa Marulić, Ivan Gundulić, oni su stajali doma. Sve svijet je dolazio k njima. Dakle, kod Marulića imate jedan paradoks. Svijet k njemu dolazi. Svjetskost se u njemu događa, premda on ne hrli k njoj. A to je isto nešto što pokazuje snagu. Ne mora se odlaziti u Peštu, ne mora se odlaziti u Beograd, ne mora se odlaziti u Beč, u Rim, da bi se bilo Hrvatom. Hrvatom se ovdje bude, u ovom prostoru. Pa Marko Marulić je jedan od tih, koji je to prvi možda snažno pokazao. I ta njegova centrifugalna zapravo intelektualna moć, ako on na takav način, zapravo centripetalna, centrifugalna je koji izbacuje, da on to tako može snažno privući umnike onoga doba, da onda oni zajednički bistre, gdje on tu njih vjerojatno sluša, pa se tu onda nešto dodaje, nešto se kritizira, nešto se komentira, i onda iz toga nastaju pisana djela kao neki novi medijske platforme koje se dijele dalje i ideje se šire. Ja ću reći primjer. Mi danas nemamo taj osjećaj, jer vrijeme je tako da se mi razumijemo. Danas i jedan čovjek iz Krapine, jedan čovjek iz Visa, jedan čak kupuju u istom dućanu svoju hranu za večeru, za ručak, a tako isto i jezično se jako dobro razumiju. U onom vremenu već čovjek iza prvoga brda teško da može razumjeti sve kalkove, sve riječničke zagonetke koje ima Judita. Ali oni se trude, oni čitaju na jedan drugčiji način te tekstove nego mi danas. I zanimljivo je da je Marko Marulić prva integrativna osoba u hrvatskoj duhovnosti, hrvatskoj pameti. Nije slučajno da veliki Petar Hektorović putuje k njemu i njegovo Ribanje i ribarsko prigovaranje, to ključno dijelo tog vremena, jest u stvari hodočašće u Nečujam na Šolti gdje je Marulić boravio. Dakle, on putuje tamo da nađe mrtvoga Marulića, da nađe njegov duh. Nije slučajno da Petar Zoranić, veliki Zadranin, u svojim planinama ima lik koji se zove Pastir Marul, koji govori molitvu suprotivu Turkom, koji govori one tekstove koje u njegovom vremenu nitko drugi nije imao reći nego baš taj Marulić. A ti naši pisci, kao i svi umnici toga vremena, imaju jedan fenomen, oni moraju iz početka sve graditi, jer ne postoje institucije. Ne postoje institucije jezika, ne postoje institucije nekih akademija. Oni su akademici bez akademija, oni su jezikoslovci bez gramatika. Teško je pisati književnost kad nemate. Mi danas imamo pravopise. Mi danas imamo toliko pravopisa da svaki polupismeni čovjek može točno pisati. Ali u ono vrijeme točno pisati može samo nekoliko najjačih ljudi. I ti ljudi onda nose tu luč, tu baklju, i mi ih danas moramo veličati, jer kad ne bismo, zato je dobro ono što ste rekli, mi upravo u povijesti vidimo svoju sadašnjost i vidimo svoju budućnost.
Osim tog odgovora zašto je to tako danas, ne, možda je čak važnija jedna druga informacija. Naime, tu imamo dvije silnice koje se prepoznaju da djeluju na prostoru hrvatskog naroda. Ne. Jedna je ta Marulićeva stvaralačka koja vjeruje u budućnost, koja se nada, koja predosjeća da je to jedan proces neminovnosti koji će se kad tada dogoditi da hrvatski narod dobije svoju državu. Druga silnica je ta destruktivna, puna raznih sumnji, puna raznih obezvrijeđivanja vlastite snage. Dakle, mi smo mali, mi ne možemo, Turci su na vratima, Mlečani hoće ovo, ima nešto plaćeno u njoj, nešto plaćeno. To je taj jedan, to je dakle, te dvije silnice, jasno se vidi njihova nit kako se vuče do današnjih dana. I sukobljavaju se, sukobljavaju se i jedna drugu destruira. To je ono što, zato sam rekao, mi danas nemamo razloga da iz mita o Zrinskim i Frangobanima vrijeđamo mit o Jelačiću. Mi sada dođemo zbog toga. Mi smo recimo doživjeli da je spomenik Banu Josipu Jelačiću sručnen zato što je Marx i Engels jedan i drugi pisali negativno o tom čovjeku i o Hrvatskoj u 19. stoljeću, pa je tadašnja politička vrhuška smatrala da ne može biti usred Zagreba spomenik čovjeku o kojem, zamislite vi, jedan Engels piše da je neka fukara tu i tako dalje, rušilac revolucija i to. I naravno zbog toga ćemo ga srušiti. Mi danas nemamo tih vanjskih poticaja, tih sluganskih poticaja da bilo šta u našoj sredini ruši. Zato smo ono i počeli sa onim nesnalaženjem na onom domjenku. Mislim, onaj domjenak je upisan i u ovu knjigu o tom nesnalaženju. Se ne snađete se na jednom domjenku gdje vam tri bitange jasne, provjerene, ne, rade takvu svinjariju, uvuku cijelu hrvatsku vladu u svoju mrežu, te onaj Porfirije, te onaj ministar vanjskih poslova, te onaj Pupovac, koji su u krajnjoj liniji dezavuirani javno u našoj sredini toliko puta, samo u zadnje vrijeme, ne, i to iz najviših intelektualnih slova. Oni trojica uvuku cijelu hrvatsku vladu da ona postane marioneta njihova. To se ne smije događati u Hrvatskoj. Ne zato što se tu radi samo o srpskom narodu. To se ne bi smjelo događati kod jednog naroda. Ali srpski narod je posebno osjetljiv ovdje za nas danas zbog svog iredentizma, zbog svog osjećaja prema nama da smo mi njima nešto uskratili, da smo mi njima nešto uzeli. Pa ta isti Dačić je rekao da je bilo drugčije u nekim drugim epohama, valjda je mislio na završetak Drugog svjetskog rata, da ne bi bilo problema sa narodom srpskim na današnje teritoriju Hrvatske, valjda bi on to drugčije mijenjao. To su ljudi koji te rečenice govore, to su ljudi koji su danas zagovornici ideje velikog srpskog sveta, to su ljudi koji su time zagovornici velikog ruskog sveta. Koji smatraju da se granice mogu mijenjati. Da, koji javno to govore. Gospodin Porfirije je to rekao, ne? To je izravno rekao i to prije neki dan. Ovaj je stajao na mitingu u Sarajevu, ovaj isti Dačić, ovaj je rekao da će treba mijenjati granice. Gospodin Pupovac je već od svih hrvatskih predsjednika nazivan najgorim imenima i pokušaj njegovog dezavuiranja je vrlo jasan i mislim da bi mu trebalo biti jasno da ne može to raditi u elitnim prostorima, igrati se sa hrvatskom vladom. Ali hrvatska vlada mora imati svoju vlastnu pamet. To je ovo. Dubrovčani su imali svoju vlastnu pamet u onom vremenu, u Marulićevom vremenu, i vladali su svojom vlastitom pameću svoju državu. Ne? I mogli su reći, posle je Vojnović to ponovio, ovo je država, a ono je sve pusta raja. Pa da, ono je sve pusta raja. Mi to možemo reći i danas kao članovi Evropske unije, kao članice Evropske unije, kao zemlja koja stvara te granice. Ja sam vidio vijesti naše u vezi sa prvim danima uvođenja šengenskog sustava. Bile su naricanje zbog toga što neki putnici iz Turske, Grčke, Srbije imaju problema sa ulaskom u Hrvatsku. Pa to nije hrvatski problem. Glavna vijest vijestima hrvatskog medija javnog, državnog, jest da netko čeka 6 sati na granici. Pa čeka, pa naravno da čeka. Zna se zbog čega čeka. Što ćemo zbog toga sada plakati, ne? Ali mi smo naricali zbog toga, danima se naricalo zbog čekanja na granicama. I vidite kad ovako slušamo ovaj vaš sazadnji ekspoze, znači onda dođe mi
Možda se neko primi za glavu i jao što se to događa sa našom Hrvatskom. Baš ono se stvori onak jedan osjećaj nemoći, znate. Nemoći i predosjećanja nekakvih procesa koji će moći otići opet u pravcu nečega što bi Hrvatsku moglo skupo. Što treba spriječiti. Ali vidite, upravo ova knjiga, ja kad sam je čitao, baš sam osjetio tu nadu. Jer ona dakle, govori o toj jednoj drugoj sili koja, dakle, vi ste sad opisali ovu silnicu destruktivnu, da. Ali ona zapravo govori o ovoj stvaralačkoj sili, o toj sili koja stvara hrvatsku političku ideju koja od Marulića pa sve do današnjih dana je imala jedan progresivnu putanju i dovelo je do toga da smo mi danas jedna nacija koja ima svoju državu, koja ima ipak nekakav svoj ono prostor i ima nekakvu budućnost. Pa gledajte, zar je normalno da u naciji pobjednika, u trenutku kada ta nacija nakon 30 godina mijenja svoju valutu, jedan od glavnih komentatora zbilje koji se pojavljuje u vrlo bitnim medijima, utvrdi kako je to konačno krasno, jer eto nakon 30 godina, to je gospodin Puhovski izjavio, Hrvatska konačno nema više ustaške tragove, jer je kuna po njemu ustaški trag. Hrvatska kuna, hrvatski novac je po njemu ustaški trag. Svište takvu rečenicu u Hrvatskoj, bez da čovjek podnese jednu konsekvencu o tome, ne? To je izrekao čovjek za koga je prije par dana objavljena knjiga gospodina Nevena Sesardića, filozofa, koji ima cijeli članak o praksisovcima kojima je on pripadao. Bio je mlad, ali bio je među njima, i o njihovoj staljinističkoj prošlosti, pa onda velikosrpskoj ulaskom čak u Srpsku akademiju 80. godina glavnih eksponenata. Tu pripada taj čovjek koji nama u javnom prostoru ovo govori da smo konačno se riješili zadnjih ustaških simbola. Pa čekajte, zar je to normalno? Pa ja smatram da u zemlji koja se misli iz hrvatske glave, u tom trenutku taj čovjek mora doživjeti, ako ne neki progon, ali mora doživjeti javno brisanje iz javnog prostora, jednostavno, jer je to normalno. Jer je napravio jedan prekršaj, ne? Prekršaj koji mora biti kažen. Jedan u nizu zapravo, kad gledate s pozicije nekih... Da, zašto je to, kako je to moguće? Naravno da je takvih ljudi bilo i u Marulićevo doba. Naravno da ih mi spominjemo u ovoj knjizi. I takvih je bilo. Ali vidite, meni baš, čitajući taj tekst, recimo, to mi je otprilike, dakle, čitajući ovu knjigu, to mi je otprilike kao da mi je netko 91. 92. jako dobro pamtim, jer sam kao reporter prošao sva ratišta i bio zbilja u vrlo kompliciranim situacijama. Da je tada netko običnom hrvatskom čovjeku rekao, ne brini, za 3 godine, za 4 godine mi ćemo pobijediti. Da. 91. Da. Znate, kad vi anticipirate pobjedu kao jednu našu nekakvu neminovnost koja proizlazi iz nečega, iz tog jednog božanskog stvaralačke ideje kako je osmislio ovaj svijet i kako je osmislio našu poziciju u tom svijetu. Ne? Iz ove knjige jasno proizlazi ta informacija, ne boj se, anticipiraj, ukalkuliraj tu pobjedu. Pa tako i ovi problemi o kojima mi pričamo, za koje se možda ponekad ljudi prime za glavu i pitaju se kako je to moguće da se događaju takve stvari, jednostavno treba uračunati da ćemo to na neki način pobijediti. Pa, to ima u ovoj knjizi kad ti velikani hrvatski, kako to možemo tako nazvati, su oni koji imaju tu, zato sam možda rekao riječ apostol, imaju tu apostolsku težinu gdje vi stojite iza njih, oni vam kažu ostavi sve, idi za mnom, nema, bit će ono što sam rekao, bit će ono što ćemo stvariti. I to je ljepota hrvatske povijesti, to nije nikakva kič povijest, nego to je povijest težine, povijest velikih, teških egzistencija koje vide budućnost. I naravno da ovi ljudi iz 90. obični ljudi možda nisu vidjeli što će se dogoditi za 3 godine, ali bilo je u Hrvatskoj dovoljno ljudi, kritička masa, oni koji su vidjeli što će biti za 3-4 godine i tako su se ponašali. Nismo svi sve vidjeli, normalno, ali postali su oni ljudi koji su to vidjeli. I dobro je da su vidjeli, mi danas živimo, mi smo danas generacija triumfa. Ja ne mogu razumjeti da mi danas nemamo osviješteno ni u našem školskom sustavu, ni u našim drugim sustavima, nemamo osviještenu tu dimenziju našeg trijumfa, naše pobjede, naše činjenice da smo konačno ono kako se i kaže, svoji na svome, da je ova država Hrvatska Hrvata, kako bi se to reklo. Recimo, još jedna zanimljiva detalj, često se govori za nama Hrvatima se imputira,
pogotovo sa te srpske strane, kako mi zapravo nemamo povijest, kako je naša povijest izmišljena, svi naši kraljevi, da je sve to nekakva mitologija, da nema šta ja znam dokaza ili ono, ne. Međutim, kada uđete u ovaj tekst, ljudi koji će to čitati, vidjet će koje je to zapravo jedno bogatstvo jedne životne dinamike koja se događa u tom prostoru na raznim tim zemljopisnim punktovima koje vi ovdje obrađujete. Koji se povezuju u jedan jedinstveni sustav. To da se u Hrvatskoj tako različiti sustavi mogu povezati, mogu stalno živjeti kao jedno, to je fascinantno. Samo rijetke države u Europi to su imale. Jedan od primjera je naša država, drugi primjer je Italija. Nije slučajno kada je stvorena Italija nakon ratova u 19. stoljeću, moderna Italija, da je Mazzini tada rekao sad imamo Italiju, sad moramo napraviti Italijane. Problem je bio s Talijanima. Najmanje je bilo Talijana. Bilo je Talijanstvo. Talijanstvo je trajalo stoljećima, ali Talijana nije bilo. Mi smo došli u priliku da možemo to isto ponoviti. To ovako zvuči doista, kako bi neprijatelji Hrvatske rekli, nacionalistički. Ali očito je da treba stvoriti ljude koji će Hrvatsku moći misliti iz svoje glave. Ovo je jako zanimljivo što ste rekli. Ovo je jako zanimljivo, zato jer često puta kada razgovaram osobito sa starim ljudima koji su u onim vremenima Jugoslavije bili pripadnici nekakvih ili političkih struja koje su doživjeli određene konflikte jer su razmišljali drugačije nego ondašnji jugoslavijski režim, ili ljudi koji su vani u inozemstvu bili dio te takozvane naše opasne emigracije, kako se zvala zločinački, ili kako su zvali tu našu emigraciju. Često puta se vrti misao kao da je Hrvatska sa tim ljudima, možda još evo koji narašta iza, dosegnula svoj zenit, svoj vrhunac, i da nakon toga ovo što danas imamo, pogotovo kod mladih ljudi, se često vidi ta jedna, u jednom značajnom dijelu, ne svi naravno, jedna nedovoljna zainteresiranost za nacionalne teme i okrenutost nekakvim internacionalističkim, globalističkim procesima, manirima, recimo, idem živjeti sad negdje drugdje raditi, tako dalje, ne. Upravo ta ideja, što ste rekli, idemo stvarati nakon države, u ovom slučaju Talijani, dakle, to je to. To je ono što mi sad trebamo. Ne? Znači, imamo državu, dakle, onaj naraštaj koji je doveo do mogućnosti da se država stvori je odradio svoj posao. Sada je na potezu jedan novi naraštaj sa nekim novim... ali da bi ti ljudi mogli te ideje prenijeti, potreban je isto tako Marulić u ono vrijeme okuplja mlade ljude, mlade splitske mladiće koje ima slikom, kipovima, tekstovima, pokušava ih ukazati na neke loše pojavnosti njihovog načina života, dekadencije. I prepoznaje dobro u njima. Tako je, prepoznaje dobro i traži i pokuša i shvaća da je potrebno prema mladima ići da se, jer mladi su potencijal kod koji će se razviti u što se u osnovnom i dogodilo, jer da se to nije dogodilo, taj proces ne bi se nastavio, on bi bio otrezan tamo. Ne? Pa uzmite samo ovu aferu koja ovih dana potresa i Hrvatsku pa i svjetske medije, to je ovaj događaj u Zambiji i Kongu, ne? Ne, ključno pitanje je zašto je u Hrvatskoj 135 dječaka i djevojčica iz Konga uvezeno unutar nekog perioda kraćega, a nije se promijenila zakonodavna, dakle hrvatska legislativa, o usvajanju djece, jer danas u Hrvatskoj sigurno ima vi u bazenu mogućih usvojenja. Usvojitelja, 200 djece usvojeno, to je omjer negdje. Da. Ali mi nismo mislili na sebe, mi smo pustili neke anonimne ljude ili već kakve da odlaze u Kongo, da se koriste nezakonitim radnjama, da ko zna šta rade sa zakonom, a onda sa ljudskošću i sa svime, da uvoze djecu koja ne pripadaju ovom našem prostoru. Naravno da će lijeva misao, ova takozvana leftarska misao koja u istoj rečenici veliča Josipa Broza Tita, ali i činjenicu da je krasno da cijela Hrvatska bude prepuna crne djece, mi smo uvezli ovdje jednu osnovnu školu crne djece. To je okej. Samo ja ne vidim tu crnu djecu. Ja moram reći, ja da sam ministar uprave ili policije ili nečega, prvo što bi napravio, to bi napravio, molim vas, utvrdite mi gdje je to 135 djece. Ako bi jedan od njih bio prodan, onda bih svih 135 procesuirao, jer su svi odgovorni za nešto strašno.
Ali ja bih volio da mi se utvrdi da li 135 djece danas živi u Hrvatskoj. Mislim, nije Hrvatska zemlja u kojoj nema trgovine djecom, da se razumemo. Lijepo je idealizirati sebe, lijepo je sebe vidjeti idealiziranim, krasnim, zaljubljenim u mala bića, ali isto tako bih volio vidjeti tih 135 ljudi. Ja ih ne vidim. Možda zato što ja imam slabu informaciju, ali molim, nek to neko utvrdi, ne može biti da 135 dječaka i djevojčica sa realnim pasošima i svim ostalim dokumentima u Hrvatskoj se ne može utvrditi gdje su. E, molim, nek se utvrdi. Pa evo sad kad baš razmišljam, ne sjećam se da sam ikad, evo po Zagrebu koji je to četvrtina Hrvatske, da sam ikad vidio neke roditelje sa djecom. A ima, bila sigurno da ima. Ali nisam vidio. Da. A 135, da. Znači barim 50 bi to bilo je jedna škola. U Zagrebu. Ne, e pa znam, bi se s jedne strane, ova se problematika svodi na ono što, to je sad dulje pitanje, pa ja ne bih ga eksplicirao, jer je to vrlo, vrlo složeno pitanje, ali nije pitanje sigurno da bi se naši ljudi, mediji, ministri trebali diviti tim ljudima koji su to napravili, da pa će trebali biti jako oprezni. Ali ovo bi trebalo učiniti. Bon, gdje je to? Ali vidite, tu je još jedna nelogičnost. Znači, ti ljudi koji pripadaju to jednom takozvanom ljevičarskom ono, političkom miljeu, se stražno znalažu za pobačaje. I sad, u Hrvatskoj se negde što legalnih, što ilegalnih pobačaja 30.000 učini za godinu dana. Ne? I sad zamislite, ima toliko ljudi koji žele usvojiti djecu, a s druge strane, i pa u konačnici i ta osmero, ako su htjeli usvojiti, da su na neki način omogućili da se donese nekakav zakon, da žena koja umjesto da pobaci djetu da rodi, pa da se neki sustav to preuzme, nekako ubožnica, neki centar, nešto, pa da se ta djeta odgaja i dadu na usvajanje. Ne? Pa da ne moraju ići u Afriku tražiti, izlagati se ovakvim riskantnim situacijama. Mi smo u našim gradovima, nije to nikakva tajna, to o tome postoje knjige i knjige, imali u institucije nahodišta, nahočad. U Dubrovniku i danas možete u jednoj ulici grada, ondje u malo od ulaza Pila, jednoj ulici Zlatarićeva, mislim da se zove, vi ćete tamo naći danas ta vrata gdje se ulazilo, tu je jedan natpis iz psalama Davidovih, gdje je bilo nahodište. E kako je to izgledalo? Bio je jedan ovako kotač, ruota, jeli, kamena, i majka bi u noći došla i ostavila bi svoje dijete na tu ruotu, vjerojatno bi kucnula na vrata i nestala bi, ali bi uz dijete ostavila polovicu jednog dukata. Pola bi uzela za sebe, pola bi ostavila djetetu ukoliko bude bilo potrebno da traži to dijete. Postoje cijele disertacije o brizi prema djeci u starijim epohama, po nešto starijim, 18. 19. stoljeću. To je jedna izuzetno važna tema. Ne može se ona prelamati kao afera, ne? Gdje se ona prelama kao da je ta stvar jednaka tome da li ćemo djeci davati marende u školi. Ne, to nije isto. To nije isto i to su dvije različite stvari. Treba ih, a to se kod nas stavi u isto. Djeci ćemo podijeliti marende, ovdje ćemo uvesti 135 djece iz Konga, to je normalna stvar. A nije uopće normalna stvar, je zabranjeno uvesti jedno djete iz Konga. Pa ko je taj koji je uveo 135 djece iz Konga, još mi danas ministar. I to još par koji nema zakonske preduvjete za usvajanje djece. A o tome da ne govorimo. Ne? O tome da to je nedopustivo. Ne? Ali iza toga, kažem, stoji jedna stvar koja u jednoj ovakvoj zemlji mora biti jasna. I onda dođe ministar vanjskih poslova i kaže, ja vjerujem da su oni to činili u nekakvoj dobroj. Kako on može znati da su oni to činili u nekoj dobroj namjeri? Pa zato govorim, ja da sam, kažem, ministar, ja bi na vladi digao ruku i rekao, oprostite, gospodine, vi ste ministar policije, ili kako se to zove. Vanjskih poslova. Ne, on je nego ovo bi rekao, hajde, izvršite analizu, moramo da vidimo gdje je 135 djece koja je došla u našu zemlju u posljednjih par godina, pa da vidimo gdje žive, u njihove uvjete, kako žive, kako su se prilagodili. Nije im lako, mislim. Nije lako danas usvojiti dijete iz Njemačke u Hrvatsku, nije lako, ne? Pa mislim, asimilacija stranca u jednoj sredini nije neka lagana stvar, ne?
da bi se to smatralo kao nešćim poželjnim. I onda nekakvi sudovi u Zlataru koji nisu nadležni izdaju nekakva uvjerenja, pa onda tu sad nekako... Moli vas lijepo, sud u Zlataru, a vi živite u Zagrebu. Ali to je tek jedan od elemenata tog jednog kaosa u kojem se ova naša država treba. Ali nema razloga za to. Nema razloga. Ako postoji problem usvajanja, onda se on, ono što smo rekli, mora misliti iz hrvatske glave. Ako se misli iz hrvatske glave, onda se hrvatska valjda djeca ili djeca iz tog bazena koje tu postoji usvajaju na način kako se to već radi, poštujući njihovo podrijetlo, njihove biološke roditelje ukoliko postoje i već ono što sve s tim ide, ne? Da li su to udomljavanja, da li su usvajanja, već kako se to radi. Ali očito da nije, problem je lakše je ovo riješiti i onda sliniti nad 8 sudbina tih ljudi. Ne, zanimljivo tu da su oni dobili bjanko potporu od HDZ-a, ne? I Plenković je već nekako sklon njih amnestirati, predsjednik Milanović je tu već ono dosta zauzeo jednu poziciju. Mislim, možda ljudi zaista nisu, ali mi to ne znamo. Dakle, trebalo bi sačekati i vidjeti što se događa slučajeve, za stav. Pa sjećate se recimo prije desetak godina, možda i više, kad je onaj dubrovački pomorac imao problem sa drogama i onda se naša, bio je uhićen i tako, onda se naša vlada angažirala na njegovoj strani jer se smatralo da je to radi o podmetakama, što se često u pomoraca događaju takve stvari, premda isto tako znamo da mnogi pomorci švercaju, ne? Ali se jedno društvo uspostavi i brani svoga pojedinca. Ovdje je nešto loše, nešto je trulo već samim time što je dopušteno da 135 djece bude usvojeno iz zemlje koja ima zabranu usvajanja. Ako zemlja ima zabranu usvajanja, a Hrvatska usvaja djecu po nekom gotovo uhodanom principu, onda je valjda naša zemlja u nekom pregržaju. Ne? A ako je u pregržaju, onda možda nešto smrdi, možda iza toga doista postoji trgovina djecom. Da, i onda Tomislav Tomašević ne poznaje ženu koja je promijenila spol, postala muškaraca, bili su na istoj listi, pa se ono građuje, pa sad on kaže, evo, i kaže, ko zna, ima ih 500, ne, onda sud u Zlataru, tam je Benčić, kao da onda iz tog stika, onda štanca ove potvore. To je sve skupa, vrlo je to detektira brzo. Jedna vrlo, vrlo smiješna satira u stvari je nastala oko ozbiljne teme, pa znači ljudi mogu dobiti 20 godina zatvora, ne, što se njih tiče sigurno mogu dobiti. Vjerojatno neće, jer će dokazati da je to bio samo pokušaj spašavanja djece. Pa će vjerojatno diplomacija odigrati svoju ulogu i tu će i dobro, to se neki tako, novac vjerojatno odraditi nešto. To se i treba tako vjerojatno da dogodi, ali kažem, postoji iza toga ta jedna ipak mračna strana i jedna zemlja poput naše trebala bi utvrditi da li je mračna ili nije. Ne? Da. Ali to otvara baš taj osjećaj pukotina unutar ovog našeg državnog sustava, gdje se vidi da ako je netko pripadnik jedne političke struje, da se onda tu stvari se tumače odmah u startu prije što je tu neki nadležni organ donio neki pravorijek i ustanovio o čemu se radi. Ne? Da, već se stvaraju te, to je isto kao i, dakle, to što je rekao ministar vanjskih poslova, ja vjerujem da su oni htjeli tamo nešto, da nisu, dakle, trgovci djecom, to je isto kao ovo kad je Plenković rekao nas je napala Miloševića režim. Pa kako ti znaš ko nas je napala? Osim toga nije bio u Hrvatskoj. Ja volim, nije bio u Hrvatskoj. Volim jednu etimologiju, a to je etimologija rektor i retor. Rektor je onaj ko vlada, vladalac, a retor je onaj ko govori. Ista je to etimologija. Onaj ko je vladalac, onaj ko vlada jednom zemljom, on mora znati govoriti. Ali ne lijepo govoriti, nego točno govoriti. Radi se o točnom govoru. Ovdje ova dva primjera što smo naveli, onoga sa Miloševićem režimom i ovoga sa totalnom amnestijom ovog događaja u Kongu, radi se o krivoj upotrebi jezika, riječi. A ne možeš vladati, a govoriti netočno, govoriti krivo. To ne ide. Retor mora, jedino možda kod budista može biti neki moćan čovjek šutljivi da ništa ne govori. U našoj političkoj svijesti političar je onaj ko govori, ko puno govori. Puno govori, ali točno govori. Ako ne govori točno, onda nek ide. Da. Evo još jedan događaj se zanimljiv dogodio prije nekoliko dana, ušli smo u Schengen. Ne, je li
ulazak Hrvatske u Schengen, zapravo povratak u Hrvatske u neku novu varijaciju nečega što se nekad zvalo Austro-Ugarska. Pa je, mislim, naravno još širu od toga. Ali to je ovo što smo rekli, Rimsko-Njemačko carstvo, ne, Veliko Rimsko-Njemačko carstvo u koje ulazimo. Naravno, to veliko carstvo u koje ulazimo ima svoja pravila. Mi smo mali narod, mala zemlja, mi moramo jako pažljivi biti u odnosu na svoj identitet, u odnosu na svoje političke, svoje političko predstavljanje u takvom. Ali to veliko rimsko njemačko carstvo potresaju nekakvi politički procesi. Prije otprilike mjesec dana dogodio se nekakav politički, kažu, škandal u Njemačkoj, da je jedna skupina, navodno oko 1000 ljudi, nekih ekstremnih desničara, bila međusobno povezana, da su spremali nekakve puč atentate, ovo ono, ne. I sad su oni tamo, policija je to pohapsila, tih, ne znam, 100-200, sad to ide neki pot. Međutim, činjenica da postoji u Njemačkoj takva jedna organizacija, imao sam prilike za vrijeme rata komunicirati, surađivao sam s nekim njemačkim agencijama i dolazili su tu neki njemački kolege, dakle novinari. Zanimljivo je bilo da kad god bi otvorili temu drugog svjetskog rata, oni su odmah tu izbjegavali na bilo koji način bilo šta relativizirati, da postavimo pitanje je li to možda baš tako bilo, recimo, ne. Dakle, takav pitanje je bio blasfemija za moje njemačke kolege onašnjih vremena i to je bilo, dakle, odgovor je najčešće bio, slušaj, ako želiš da nastavimo razgovarati, nemoj mi više nikad to pitanje postaviti. To otprilike je tako zvučilo, ne. Činjenica da sada u Njemačkoj se dogodilo 1000 ljudi koji su navodno povezani sa takvom nekom idejom, bili spremni tu ideju izložiti, se govori o tome da su i u Njemačkoj možda krenuli neki procesi. Jer znate, njemački nacionalizam je najsnažnija sila takve naravi unutar evropskog miljeja. Mi ne smijemo zaboraviti samo dvije proslave koje su bile u prošlom stoljeću. To je pruskog nacionalizma u vezi sa Fridrihom i 18. stoljeća, proslave, govorim, u našem vremenu, i proslava Francuske revolucije 1979. To su proslave koje su bile enormno nacionalne i potrebno je da budu takve, ali za njih uvijek stoji i opasnost ovakvih pokreta. Mi, kad sam rekao da imamo problem sa predstavljanjem u toj Evropskoj uniji, pa naravno da imamo, kad recimo onaj gospodin koji je bio ministar ovih branitelja, već sam mu zaboravio ime iz SDP-a, ne. Da. Iz vukovarskih krajeva. Znamo, sa onom, što je dobio nogu od onog. Da, on je, pazite, on je... A? Pančić, tako je. Da, i onaj, ne, ali poslije njega, onaj drugi, ne. Još onaj jedan. Aha. U sljedećoj vladi. Prvo je bio Pančić, pa je bio onda ovaj, što je bio u logorima, ne. Da, sad se... On je tamo nadležan za kulturu, pa pazite, mislim. On je u odboru za kulturu. Fred Matić. Pa kako može Fred Matić predstavljati ovu zemlju u njenoj kulturnoj politici? On tamo predstavlja. Ili onaj Vilibor Sinčić je tamo naš predstavnik. Koji su to ljudi? Koji to ljudi predstavljaju onaj odvjetnik, sudac, šta li je bio isto? Pa se to... Koji su to ljudi koji predstavljaju Hrvatsku, koji nemaju jednu poveznicu jedan s drugim, koji nemaju... Kao da predstavljaju neku amorfnu masu. To je ovo što smo malo prije rekli. Pa umjesto da tamo imamo ljude koji će iz hrvatskog mozga predstavljati Hrvatsku i njeno mjesto vidjeti kao cjelinu, zbog ovoga što ne postoji više razlozi za sukobe u Hrvatskoj. A vidite, to je ova informacija koju sam rekao, dakle, te početak, barem vidjeti početak tih nekih procesa je vrlo važan, jer sve što se ikad događalo u Hrvatskoj je najčešće bila refleksija nekih zbivanja unutar evropskog prostora, dakle, princip spojenih posuda je tu neminovnost. Znači, Merkelica je sa svojom politikom otvarala Njemačku prema Rusiju, dakle, da stvori taj jedan euroazijski savez, o čemu su pisali tamo i Berežinski, Fukuyama i tako da je kao najveća pokuća sila, ne, znači, tehnologija i resursi, ne, kad se to spoji, to je nepobjediva, ne. Međutim, to je očito iz nekih razloga, vjerojatno konkurencija i tako dalje, dovedeno u pitanje, ali i činjenica da je Putin sad povukao neke poteze koje su ga prilično uzdrmali u sedlu. Znači, on kreće na
s invazijom na Ukrajinu, sa nekakvim optužbama o nekakvom navodnom genocidu koji se događa nad ljudima koji govore ruski. On Ukrajinu kvalificira kao fašističku zemlju, nešto su ono, mislim, osloboditi to. On želi demilitarizirati Ukrajinu, ne, to je, mislim, Ukrajina što, ko da je, jer sad vidimo koliko je zapravo, koji je bio vojnički potencijal, ako su tu golemi količini oružja koje se slijevaju. Ali se vidi strašna stvar koja je počinjena nad Ukrajinom u 90. godinama, kada je svo oružje preseljeno na teritoriju Rusije. To je, radi se na teritoriji Rusije, tada usisao naoružanje Ukrajine. Kako se to dogodilo? Zašto se to dogodilo? Zbog čije slabosti se to dogodilo? Od koje je kriv za to? A to su duboki problemi koji će sigurno izazvati poremećaj u evropskom društvu. Da, vidi, sad, upravo i velikim nacijama. Putin je 2014. imao veliku vojnu uspješnu operaciju i 2015. tamo na Bliskom istoku. Dakle, gdje je pokazao snagu, dominaciju. Ne? I sad su oni valjda potaknuti sa tim uspjesima, krenuo je u treću akciju, ali tu su mu stvari krenule očito u jednom smjeru koji je potpuno... I oni napravili jednu grešku. Znate, kada je Japan napao Ameriku, na Pearl Harbor, znači ono 12. mjesec 1941. godine, Roosevelt najavljuje rat sa Japanom do kapitulacije, ne? I on prije nego što kreće u rat, on mobilizira stanovništvo Sjedinjene Američke Države da bi stvorio tu jednu, taj jedan emocionalni potencijal iz kojega onda kreće proizvodnja oružja, mobilizacija, priprema vojske i tako dalje, pa onda Amerika kreće u svoj pobjednički pohod. A Putin tu učinio jedan obrnuti proces, ne? On je najprije napao, pa onda kada je vidio da stvari ne idu kako treba, onda je sad stao mobilizirati Ruse. Mislim, on je ipak jedan staljinist, mislim, u krajnjoj liniji. Šta je drugo mogo? To je model ponašanja staljinizma, ne? Što je on ovdje izveo, ne? Da, i sad, dakle, činjenica da taj nek potencijalni saveznik Putin se pokazao očito nekompetentan ili nedostojan, ja mislim da je da je na neki način potaknuo te neke procese u njemačkom društvu koje su sada krenuli. Mislim da ste to točno rekli i da će se to vidjeti u budućnosti, a još će se više vidjeti sa ovom nejasnom formom Evropskog parlamenta. Mislim, on je vrlo čudno formiran i nema nikakvu snagu, nema nikakvu moć. Mislim da ako će se Evropska zajednica formirati kao snažna zajednica, ona ipak mora oko parlamenta razvijati. Mora insistirati na vladavini tog nekog međunarodnog prava, bez obzira koliko ono... Jer inače će vladati potpuno, jeli, ovaj, impersonalne... To je za pitanje ratnih zločina, recimo. Ko će onda odgovarati za ovo što se događa, ne? Ali vidite, zanimljivo mi je na pameti, čitajući ovu našu knjigu, da se sad pred kraj vratim još na jedan zanimljiv detalj, ne? Dakle, vi ste tu opisali slučaj jednog, recimo, ratnog zločinca iz tog 16. stoljeća, znaju ga ljudi, radi se o Vladu Dragovi, ne? Ko je zapravo, braneći Rumunjsku, čini se malo pretjerao, ne? Pa ga je ugarski kralj sklonio na jedno 12 godina u zatvor. Ne? Ugarski kralj je, moramo reći, Korvin, koji je podrijetla istoga kao i Drakula. Oni su obojica Transilvanci. I šta se događa? Hrvat dolazi tamo i... Da, i to ne bilo koji Hrvat. To je Nikola Modruški, autor najstarijih hrvatskih knjiga, dolazi u zatvor i posjećuje Drakulu. Dakle, posjećuje ratnog zločinca Drakulu, opisuje ga i prvi opis Drakule, uopće postojeći opis, je iz pera jednog Hrvata. Dakle, to je neki haški zatvor tamo. Ja, i sad zamislite, evo, dakle, Drakula kao jedan, ono, jedna legenda koja je kasnije stvorena, dakle, u 19. stoljeću, kada, evo, onaj engleski pisac, kako se zove? Bram Stoker, kada piše tu jednu pripovjetku, kasnije to hollywoodska industrija koristi za stvaranje tog mita, ne? I dakle, oni pišu o nečemu što nikad ni vidjeli ni čuli, ne? A mi, dakle, evo taj naš, ono, sretni, nesretni, mali narod, mi smo svjedočili, opisivali ga kako izgleda mali zdepasti crvenih, ono, mi smo svjedoci nabijanja na kolac, on je taj koji nabija na kolac, nabijač mu je naziv, a mi smo svjedoci toga, mi i nabijamo i nas nabijaju, to je, mislim, logično, jel? To je ovaj prostor, a ovaj prostor je, znate, mislim da se u knjizi baš i kaže na jednom mjestu, jel, Drakula je noćni džentlmen, balkanski džentlmen,
džentlmeni su noćni, ne. Nema džentlmena onih dnevnih iz evropskih zemalja, gdje je džentlmen Kazanova, neki pristojan tip koji se nešto sviđa svima. Ovaj se ne sviđa nikome. Ne. Mislim, spomenuo sam ovaj događaj iz jednog razloga, to je tek jedna u nizu sličica koje vi opisujete u ovoj knjizi, jer kao da ste primili čitatelja za ruku i prošetali ga tim vremenom. Jedan muzej. Dakle, scena sa tom grofom Vladom Drakula je tek jedna u nizu tih velikih, za današnje standarde bi rekli, svjetski važnih situacija. Otprilike kao pobjeda hrvatske nogometne reprezentacije i u Rusiji i sada u Kataru, gdje su postigli fantastične rezultate, naravno da su suci odigrali svoje kako bi to izgledalo. Ali to se isto moralo dogoditi u zemlji u kojoj se nogomet jako rano spominje. Ne? Kod nas prva nogometna lopta je još iz rimskog perioda u Trilju nađena, onaj dečko sa loptom nogometnom, on je u jednoj triljskoj kući ugrađen. U Dubrovniku postoji natpis iz 16. stoljeća: vi ko igrate loptom, budite oprezni, umrijećete, eli, memento mori, kviludeti spila, sjetite se da ćete umrijeti vi koji se igrate loptom, piše na jednom dubrovačkom zidu. Tamo se igrao pravi firentinski nogomet, to je onako jedna igra između nogometa i tenisa u ono doba. A nekoliko puta su naši ljudi igrali nogomet protiv venecijanskih mornara, o tome postoje mnogi tragovi u Korčuli i drugim mjestima, gdje se igrao jedan nogomet. Kako je rezultat bio? Ja, to ne znamo, ali znamo da se igrao. Nije slučajan taj nogomet na našem tlu, on traje. I sad zamislite koje su to, znači to je pretpostavljam 15. 16. stoljeće, da, tako negdje. I sad zamislite koji je to spektakl, od naše povijesti, kako to izgleda. Ne? Dakle, evo, tu dijelom, dio toga vi tu u ovoj knjizi. Predstavite, krenuli smo dakle sa tom nogometnom reprezentacijom koja je pokazala spektakl snage, potencijala hrvatskog tog ono, nacionalnog bića, šta može taj hrvatski sportski, politički, društveni genije izbaciti. Evo, jučer se vidjelo kad je rukometna naša reprezentacija doživjela debakl u prvom kolu. Vidjelo se ono što smo malo prije rekli, jezik. Ne može jezik riješiti nešto čega nema. Znači, na krilima pobjede nogometne naše reprezentacije, naši mediji, novinari, javnost pokušala je stvoriti ideju da će naši rukometaši biti isti takvi kao i naši nogometaši. E, nije to isto. To su očito dva sustava koja se ne mogu jezikom promijeniti. Evo, vidite, tu isto taj razlika u organizaciji. Ja mislim da je tu problem tih rukometnih, dakle, princip funkcioniranja rukometnog saveza Hrvatske očito nije isti kao nogometnog saveza Hrvatske, koji izbacuje slične stvari. Pogledajte košarku našu, ne? Pa znaš kako to, imali smo najbolju košarku 50 godina, dakle, od kad je ona došla na ove naše prostore, ne? Do 92. treće, kak je Dražen Siroti onda stradao u nesreći, od tada samo prema... I šta, u čemu je stvar? Da nemamo škole. Pa zar nije genijalno da Dinamo ima nogometnu školu koja je svjetski poznata, gdje roditelji iz Španjolske, Njemačke šalju svoju djecu? Mora postojati infrastruktura jednog sporta. Ne? Ja mislim da je to, ono što je, da je to onaj princip, Hrvatsku su napali napao Milošević režim. To je to jedno skrivanje, to je to jedno pogađanje, dodvoravanje. Ide se do kraja, treba ići do kraja. Ja mislim da je to dominantno i u Košarkaškom savezu Hrvatske, čini mi se. Ja znam da je, recimo, u Rukometnom savezu prije 10 godina, ne znam koji je bio tada trener, nije pozvao Ivana Balića, a objašnjenje je, da Ivan Balić tada najbolji igrač Evrope, objašnjenje je bilo da ga nije mogu dobiti na telefon. Pa nemoj, to je vrijeđanje, ljudi koji... To je očito niste slučajno usporedili ovo sa jezikom i ovom upotrebom termina, jeli, režim Slobodana Miloševića. Ne? Tamo gdje se neistinito upotrebljava jezik ili uopće misao, uvijek ima neuspjeha. Ne? To je tako. Ne? Dobro, hoćemo za kraj onda da kažemo ljudima tu poruku nade koja upravo izlazi iz ovog našeg analiziranja. Dakle, to je ta jedna, kako bih rekao, društvena psihoanaliza koju radimo, vraćamo se na naše početke nacionalnog stvaranja i uočavamo, dakle, još dok smo bili djeca u tom našem djetinstvu, recimo, to je to vrijeme koje otvarate u ovoj knjizi, gdje se vidi da je taj mali hrvatski narod već onda pokazivao da ima goleme potencijale, da ima jednu snažnu viziju, da ima jednu snažnu vjeru i nadu u
rezultat koji se događa 500 godina kasnije stvaranje države i da ne treba dvojiti ni trenutka da će se taj proces nastaviti upravo na tragu onoga što ste rekli, što je Mancini poručio Talijanima, stvorili smo državu, sad trebamo stvoriti Talijane. Ne? Da. Dakle, mi smo stvorili Hrvatsku, sad trebamo i Hrvate stvoriti. I to je točno, ti ljudi otkrivaju zavičaj, ali otkrivaju zavičaj kao jezik i kao stvari. Prvi put imenuju istinski ribe, stabla, ljude, političke sustave, misao. I ta misao koja sebe pokušava prvi put učvrstiti, to je ovo vrijeme prve nacionalne ideje Hrvatske, koja živi i danas. I živjet će, nadam se, dugo, dugo nakon nas. Evo, s tim riječima ćemo završiti. Gospodine Novak, hvala vam lijepo na gostovanju. Hvala vam. Dragi prijatelji, sada se treba baciti u tu fazu. Stvorili smo državu Hrvatsku, sad trebamo stvoriti hrvatske ljude. Toliko za sada, vidimo se ponovo za 48 sati.